Paneuropa je najstariji pokret za ujedinjenje Europe. 2022. godine navršava puno stoljeće svojega djelovanja. Idejni je svjetionik suradnje europskih naroda u znaku slobode i mira. Put prema europskom zajedništvu rasvjetljuje na načelima vladavine prava i demokracije, supsidijarnosti i solidarnosti. Kao član Paneuropske unije zalažem se za promicanje europskih, kulturnih, obrazovnih i znanstvenih vrednota u svijetu. U studenom ove godine dolazim u Beč na središnju proslavu jubileja, a u listopadu Paneuropski jubilej obilježavamo i u Zagrebu.